Zima je pred vratima, a jedno od najvažnijih pitanja je nabavka ogrijeva. Svi oni koji si ne mogu priuštiti grijanje, bez njega neće ostati, zahvaljujući tradicionalnoj humanitarnoj akciji 100 kubika toplih iskrica, koju svake godine u listopadu organizira Caritas slavonsko-brodskih dekanata. Ovo je već 20. godina za redom kako Caritas Slavonskog Broda, a sada je to zapravo Caritas Đakovačko-osječke nadbiskupije koji stoji iza svega, organizira ovu akciju 100 kubika toplih iskrica za područje Slavonsko-brodskog, Sibinjskog, Garčinskog i Velikokopaničkog dekanata. A akcijom se prikuplja novac za kupovinu drva siromašnim obiteljima ili pojedincima. Svi oni koji su u potrebi mogu se prijaviti za ovu akciju, a potrebno je javiti se u župni ured, odnosno u župu gdje pojedinci, odnosno obitelji, pripadaju. Naravno, akcija nije usmjerena samo na vjernike, odnosno mislim na katolike, nego na sve ljude kojima je potrebno, na sve obitelji, sve pojedince kojima je potrebna pomoć, ali budući da je riječ o Caritasu, onda je potrebno da župnik toga područja gdje pojedinac, odnosno obitelj, stanuje, da napiše svoju preporuku. Važno je naglasiti da je jedan od preduvjeta i da obitelj ili pojedinac ne ostvaruju pomoć u vidu ogrijeva od bilo koje druge institucije. Znači, ako neko dobiva već pomoć u vidu ogrijeva, onda znači dali bi prednost onima koji nemaju drugi vid pomoći. A za nabavku ogrijevnih drva mogu se svojim donacijama uključiti svi ljudi dobre volje. Napose učenici osnovnih i srednjih škola koje se želi potaknuti na solidarnost i dobrotvornost prema onima koji se nalaze u poteškoćama. Pozvane su i tvrtke s područja grada i sve župe da svoj doprinos uplate na žiroračun Caritasa Đakovačko-osječke nadbiskupije. Donacija se može dati bilo preko župe, znači da se donese župniku, ili uplatom na žiroračun Caritasa Đakovačko-osječke nadbiskupije, s tim da treba istaknuti kada se uplaćuje akcija za drva. Akcija završava na svetkovinu svih svetih, svetomisom na gradskom groblju u Slavonskom Brodu, te svi milodari vjernika s te mise idu također za ovu akciju. Velečasnik Krunoslav Karas, inače župnik u Brodskom Vinogorju, odnedavna je dekanatski povjerenik za Caritas. Kaže kako još na području Broda i okolice ima dosta obitelji i pojedinaca kojima je potrebna materijalna pomoć. I ono što isto tako, ja bih rekao, i cilj ove akcije da župnici, kada već upisuju obitelji ili pojedince kojima je potrebna pomoć u drvima, da ih ujedno stavaju u evidenciju svoje župe kako bi im se izašlo u susret, posebno sada u vrijeme nadolazećih blagdana, odnosno Božića koji je pred nama, a isto tako da ih imaju u vidu kroz cijelu godinu u svim onim akcijama koje župni Caritasi čine tijekom godine u svojim župama. Samo u župi u Brodskom Vinogorju 20 je obitelji koji su redoviti korisnici župnog Caritasa, pa svi zasigurno imamo kome iskazati dijelo milosrđa.